I'm a publico! Ovo je dobra borba, dobra borba, sigurno ovo je dobra! Dočujemo na Braće I Soko I Čupi! Oj Soko! Oj Soko! A kako će se ovo lijepo zabilježiti, kako će ovo sve lijepo, naši kamermani, fotoreporteri, imat će dobre snimke. Prati se svaki potez, svaki udar, sve se snima. Ajmo navijati još malo! Yeah!